Danas će kandidacijska lista grupe birača Mislava Kolakušića podnijeti zahtjev za razrješenje suca Đure Sesse sa dužnosti predsjednika Državnog izbornog povjerenstva. Na do sada nezabilježeni način u povijesti modernih demokracija predsjednik izbornog povjerenstva je prije samog raspisivanja europarlamentarnih izbora u jednoj od najgledanijih emisija, Nedjeljom u 2 Hrvatske radiotelevizije, izjavio da se ja kao sudac ne mogu kandidirati na europarlamentarnim izborima, čime je svjesno želio dovesti u zabludu hrvatske građane i birače. Državno izborno povjerenstvo je naravno, s obzirom da zakon o izboru zastupnika u Europski parlament propisuje izravno izrijekom da se sudac može kandidirati, donijelo odluku kojom potvrđuje. Taj njegov istup je bio izričito usmjeren da se utječe na rezultate ovih izbora, što je nedopustivo. Predsjednik Vrhovnog suda, sudac Đuro Sessa, je u Hrvatskom saboru 2017. položio prisegu da će svoju dužnost predsjednika Državnog izbornog povjerenstva obavljati na nepristrani način. Međutim, s obzirom da ta izjava kod građana i birača nije polučila očekivani rezultat, u jednoj od centralnih informativnih emisija na RTL-u, Sessa vrši osobni verbalni napad na nositelja kandidacijske liste. To je nezabilježeno. Mi jednostavno ne možemo ove izbore smatrati regularnim i nepristranim ako predsjednik Državnog izbornog povjerenstva, kojem je osnovna dužnost da se ovi izbori provedu na nepristran način, postupa izričito u interesu HDZ-a koji ga je i postavio u Saboru na tu dužnost. Daljnji dokaz pristranosti je predaja potpisa koje smo predali kao kandidacijska lista. 15.000 potpisa smo označili rednim brojevima jer smo znali da će pokušati izvesti prevaru na način kao što je to izvedeno kod prikupljanja potpisa za referendumske inicijative i zbog toga smo potpisali točno, od 12 sati smo pisali brojeve, da bi nam mogli, kada nam proglase određeni broj potpisa nevažećim, od njih zahtijevati da nam točno kažu redni broj potpisa koji je nevažeći. Oni u zapisniku utvrđuju da je 592 potpisa nevažeća. Mi na 2 pismena tražimo da nam pruže i najmanji dokaz o tim potpisima, na koji način su oni utvrđeni nevažećima. Oni kažu ne možemo vam reći, radi se o zaštiti osobnih podataka. To su osobni podaci koje smo vam mi predali i čije kopije naravno čuvamo. Nakon toga smo još 2 puta pisani zahtjev da nam pruže bilo kakav dokaz o nevažećnosti tih potpisa. Oni nam to nisu pružili. Mi smatramo da je to lažno utvrđenje. Isključivo je bilo usmjereno na to da bi se opravdalo onih 40.000 nevažećih potpisa. Nadalje, Državno izborno povjerenstvo odbija zahtjev udruge Antikorupcije da promatra ove izbore. Iako je izrijekom propisano da će se odobriti svakoj udruzi koja je registrirana za nepristrano promatranje ili koja se bavi zaštitom ljudskih prava. Isključivo je propisano registracija. 2014. godine Državno izborno povjerenstvo je odbilo zahtjev da se udruzi GONG ne da i ne dopusti promatranje izbora, u kojem je navelo da se ne može ulaziti u nepristranost iz razloga zato što je utvrđeno samo da se može govoriti o registriranosti ili neregistriranosti. Naš prigovor, odnosno žalbu, Ustavni sud odbija na način da izjavljuje da je Državno izborno povjerenstvo imalo osnove tumačiti taj zakon. U redu. U tom istom zakonu izrijekom propisano da će nekoliko tisuća članova i predsjednika biračkih odbora biti članovi HDZ-a, SDP-a i ostalih vladajućih i oporbenih stranaka. Kriterij nepristranosti ne može biti tumačen u ovom zakonu, jer inače naravno onda nitko od članova HDZ-a ne bi mogli, a izrijekom je propisan. Kriterij nepristranosti nije. I sad pazite još većeg čuda, odobrava se promatranje izbora udruzi GONG koje nema niti jednog jedinog promatrača. Odbija se promatranje izbora, građanima udruzi Antikorupcija koji se 1000 prijavili.
Mi smo zatražili, odnosno poslali smo upit GONG-u da ćemo ponuditi naših 1000 promatrača. Oni su rekli hvala lijepa, ne treba, mi ćemo izbore promatrati iz našeg ureda. Dakle, postoje 3 razloga za razrješenje i mi ćemo dakle danas podnijeti Hrvatskom saboru zahtjev za razrješenje suca Đure Sesse i taj postupak mora biti proveden u najkraćem roku. Jer inače mi nećemo imati legalne izbore.